Bok ekipa, nakon dugo vremena idemo raditi roštilj, osim što je malo zmazana ploča koju moramo oprati prije pranja, trebamo provjeriti ili imamo plina prije nego što krenemo, da ne bi se našli u neugodnoj situaciji da usred roštilja, pečenja nestane plina. Kako ćemo to napraviti? Saznajte sada. Ima 3 načina kako možemo provjeriti plin. Prvi je zdravo seljački, protresi. I sad, kad protresete, možda čujete malo plin kako se kreće i znači da možda imate malo. Međutim, koliko imate, ne znate. Druga metoda je vrlo precizna. Morate pročitati na plinskoj boci koliko je ona teška. Za ovu tu konkretno kaže se 10 kila. I sad kako to izmjeriti, pa lijepo stavite ovako na nogu, izvažite otprilike je li to 10 kila. Naravno, vjerojatno svi nemaju vagu vani i ne možete to na taj način, ali ako imate vagu, evo, provjerite koliko vam je još ostalo plina. Za treću metodu nam treba vruća voda. One eternity later. I sad kažu na internetu ako proliješ vruću vodu po plinskoj boci da onaj dio će jedan ostati hladniji gdje je plin. Tako, da, to kaže na internetu. Pa idemo provjeriti je li internet u pravu. Ovaj dio je vruć. Pa i ovaj dolje mi je vruć, isto tako. Pa ja ne znam, osjećam razliku. Pa sad mi je i ovdje vruće. A ne, drugačije. Drugačije je na temperatura. Pa sad, ako ćemo biti posve iskreni, nisam baš siguran je li ovo funkcionira. Dolje je hladnije malo u odnosu na gore, ali ne znam. Javite nam u komentarima šta vi mislite, a možda zapravo je nama potpuno prazna boca i nemamo uopće plina za roštilj. Svakako napišite u komentare jeste ovo isprobali i je li vama funkcionira. Dodatni bonus za sve koji su došli do kraja, uvijek kad radite na plinski roštilj budite sigurni da plin nigdje ne curi. Kako to napraviti? A ako imate čiste ruke možete malo sline staviti na usta i staviti na ključni dio, paliti plinsku bocu i vidjeti da li se neki mihurići stvaraju. A ako ste malo boježljivi, bojite se bakterija, onda iskoristite nešto iz kuhinje, malo nalite na ključni dio i pustite plin i vidite stvaraju li se mihurići. Taj dio napraviti. I dobro. Za provjeru plina... Sad ne mogu.